Možeš nam reći kako se osjećate posle ove velike pobjede? Osjećam se, kao kažu, zdravstvo po krme u Teheranu. Ipak ste ovo zaslužili ste. Pa ono, više smo željeli ovu pobjedu oni. Mislite da je o tome? Možeš nam reći ovaj trening i to pod kapitenskom trakom Adnana Mrkve i to? Pa Adnana Mrkva, to je jedan gigant, on inače sudi, vodi radnju, komesar lige, stvari, on je jedan tajkun. Abramović je mala maca. Jel, a Burazer, ovaj, njegov... Burazer, to je jedan, on je smiren nešto poput Dalaj Lame. Dalaj Lama je za njega onaj živčo iz Adralista. Možeš nam reći, gospodine Mahire, ipak kako stižete sve, koncerti u Splitu? Pa to je jednostavno forma pod dirigentskom palcom mog druga Adnana Mrkve, koji sam, opet da naglasim, to je jedan tajkun. On nije u stvari ni poduzetnik, on je tajkun. On to sve organizuje na meni, avion dođe, avion po meni, vrati me, masaže, sve ima, čak sam se depolirao po klučima, sve je možeš vam reći, igrali ste pred prepunom dvoranom, skoro dvije klupe su bile pune. Dvije klupe, dvije po dvije palače.